Pa ljubav prema orhidejama počela je prije 5-6 godina kad sam otkrila prve primjerke u trgovačkim centrima komercijalnih običnih vrsta. Nakon toga sam na društvenim mrežama na internetu otkrila da tu ima puno više od samo tih vrsta i tako je počela lagano ljubav prema orhidejama. Polagano sam počela kupovati i skupljati nove orhideje, prirodne oblike. Nešto sam nabavila od privatnih kolekcionara, nešto od njemačkih rasadnika, jer kod nas nema tako nešto za nabaviti. I eto, treba im pogoditi prave uvjete, svjetlosti, vode, temperature. Svaka traži svoje uvjete jer ne dolaze sve iz istog područja svijeta, tako da treba puno voditi brige o tome.